Jeśli kryje fin spera, gnananu so gevanna hier. Jeśli kryje fin spera, rajmine ne šugas fanda ne kjela. Uzdiže se Velebit iz zelene like. Brijeg za brijegom, vrh za vrhom, gube se u tajanstvenoj izmaglici perspektive. Što dublje ulazimo u ta čarobna velebitska prostranstva, to je jači dojam koji planina ostavlja na nas. Planina, nikad pokorena, prostor u kojem i danas stanuje osjećaj slobode, koji tako vješto izmiče riječima koje ga žele opisati. U zabačenoj planinskoj dolini stara je koliba, gdje se sklanjamo preko noći. Noć i jutro, planina i nebo, sve je ovdje savršeno u nama nekom nedokučivom ritmu. Put nas ponovno vodi u Liku, svu bujnu od proljeća. Kroz gornje pazarište prema Velikoj Plani, put vijuga kroz bogate pašnjake i uredna lička sela. A Ličani, dobri ljudi, uvijek gostoljubivo prihvate nenadanog naljeznika. Jedu smijem. Ti voziš. Naš domaćin vodi nas stazom kroz šumu prema nedalekoj špilji iz koje izvire Ričina. Izbija voda na svjetlost dana u toj tijesnoj grabi obrasloj bukovom šumom. No kada se uđe malo dublje u taj mrak zasićen bukom vode, dnevna svjetlost iznenada ponovno obasija dublje dijelove pećine. Špiljske dvorane kojima je ko zna kada propao krov, a voda raznijela zasuti materijal, doimaju se divljom ljepotom. Prohladni zrak struji preko mahovinom obraslih stijena. Slapovi i okomice prirodnih amfiteatara čine ovo mjesto, do sada nepoznato široj javnosti, atraktivnim odredištem za mnogobrojne turiste koji kroz Liku žure ka moru. Izvor špilja Ričina pravi je dragulj prirode s ličkog podnožja Velebita.